ja sam Milijana Stojonović, diplomirana socijalna radnica i sad sam trenutno VD ravnateljica Doma za djecu i mlađe punoljetne osobe Maslina Dubrovnik. Eto, već sam 12 i pol godina na toj funkciji i dosta, znači svi ovih 12 godina, već se promijenilo se način smještaja u dom, znači kategorije djece. Dakle, prije 10 godina isključivo su bila djeca smještena po zakonu socijalnoj skrbi, a to su zadnjih 10 godina promijenilo. Znači, sad je preko 90% djece smješteno po obiteljskom zakonu, a par posto djece po zakonu socijalnoj skrbi. Što to znači? Znači da su to djeca koja su iz rizičnih obitelji, djeca iz obitelji gdje su zanemorena, teško zanemorena, zapuštena, zlostavljena, i zbog sigurnosti djece centri za socijalnu skrb sa područja, znači najviše s područja ima Splita, ima iz naše županije, iz drugih gradova, tako. Mi smo, znači, državni dom koji pružamo potrebe za, jer nekad je potrebno da se dijete premijesti u drugi grad zbog teško rizičnih obitelji, baš zato da ne bi bilo ono izloženi od djeca, da ne bi stalno roditelji dolazili i rodili nered, tako da to su ono baš teži slučajevi. Dakle, mi sad trenutno imamo 25 djece na stalnom, odnosno na tjednom i privremenom smještaju. I sad mi idemo k tome da u biti naš kapacitet je 50 djece, ali to znači da imamo još 18, imamo stambenu zajednicu u Mokošici, sad smo produžili ugovor za dalje. I sad su pripremi dva mladića za premještaj u stambenu zajednicu. To je organizirano stanovanje, to je izvan institucionalni oblik skrbi, znači to je njima priprema za budući život. Uz podršku, naravno, odgajatelja iz doma. To oni su, znači, samostalno žive, a odgajatelji im pružaju podršku za prehranu, za kontrolu, ono, pomoć, za one sve poslove, jer tako da sutra kad napune 21 godinu, da su ipak lakše krenuti u budući život. Znači, idemo k tome da za još par godina se to, mi smo ispunili tu kvotu da je 20% djece smješteno, znači, u instituciji, a 80% bi trebali mi pružati druge usluge. To su, dakle, prvo što sad možemo trenutno pružiti su dnevni, poludnevni boravak za djecu. Znači, za djecu svih, znači od 0 do 6, za osnovnu školu i srednju školu. Znači, to bi bilo za djecu iz rizičnih obitelji kao nekakva podrška obitelji, odnosno djeci i obitelji. Za podršku roditeljima još trebamo se razviti, to je centar za djecu, centar za podršku u zajednici. To smo sad baš u tom tijeku. To će biti nekakva budućnost doma. Znači, mi ćemo biti kao nekakav centar za pružanje podrške u zajednici, znači za obitelj, isključivo za obitelj, obitelji u riziku. I sad mi trenutno, evo, nama se neke škole javljaju da bi za potrebe pojedine djece, za našim uslugama, i trebalo bi temeljem centra našeg za socijalnu skrb Dubrovnik se djeca tu smjestiti na dnevni, odnosno poludnevni boravak. Mi smo zato napravili ove letke koje smo podijelili baš kad je bila priredba, i ovako kad nam dolaze u posjete, tako da se zna da upoznamo našu zajednicu s time što naši stručni radnici mogu pružiti, da sutra naša zajednica bude što je moguće bolja i da obitelji ipak nekad, ipak su danas obitelji prezaposlene, imaju razne teškoće. Mislim, nisu to samo materijalne prirode, nego i drugih. Nekad jednostavno problemi u komunikaciji, u nekim odgojnim vještinama, i zato mi imamo zaposlene pretežno socijalne radnike
imamo psihologa u domu, odgajatelje za provođenje slobodnih aktivnosti, dramsku, likovnu, sve. Znači imamo i te radionice koje isto nekad kroz radionice se djeci može pomoći za njihov daljnji razvoj, prepoznaju se raznorazni talenti. I tako, isto tako imamo za mogućnost, imamo troje odgajatelja, odnosno jednu socijalnu radionicu, dvoje odgajatelja koji su prošli edukaciju za prevenciju djece sa poremećaju u ponašanju, što isto tako, jer vidimo da ipak ono, i kroz medije inače se vidi da djeca, da ima dosta djece u riziku i mislim da bi moglo se u budućnosti mi bi mogli biti koji bi mogli pružati, znači ne onim djeci koja su već u poreme, imaju poremećaj u poneku, nego ona djeca koja su rizična idu k tome da bi mogli postati sutra. Znači, bilo bi bolje dakle, da budu kod nas na poludnevnom smještaju uz našu stručnu potporu stručnih radnika, tako da ne treba čekati 13-15 godina i da se onda ne zna što bi se s tim već recimo adolescentima i da se premještaju u domove za odgoj. Bolje bi bilo da smo mi ti koji ipak da vidimo što se može, koliko se može i dati maksimum o sebe, da se ipak, jer jedno dijete da se spasi je velika stvar za našu budućnost. Najviše problem je najveći bio kad su djeca bila recimo smještavana kao bebe u instituciju i u instituciji bila do tada do 18. godine, što se pokazalo da nije dobro. Jer recimo, pogotovo kad smo mi počeli sa stambenom zajednicom, vidjelo se koliko djeca, koliko u stvari institucija s jedne strane zaštiti dijete, a s druge strane ne osamostali ga za budući život. Znači, te tadašnje cure nisu znale za ključan stan, nisu znale rukova s perilicom za rublje, nisu znale neke najosnovnije stvari koje djeca ipak u obitelji nauče. Da. A pogotovo za djecu od 0 do 7 godina se ide zatim da djeca to borave 6 mjeseci do maksimalno godinu dana, gdje je prvi cilj da se djeca vrate u biološku obitelj ako i kako moguće. A ukoliko nije moguće, je bolje smotri za djecu, pogotovo manju djecu od 0 do 7 godina, da su smještena recimo u udomiteljskoj obitelji. Znači da je obitelj to koja ipak djetetu je najbolja zajednica za razvoj djece. Ukoliko postoje više brojne obitelji, znači nije dobro i pokazuje se da nije dobro razdvojati djecu iz jedne obitelji ako postoje 4, 5, 6 djece iz iste obitelji. Ukoliko nema udomiteljske obitelji, udomiteljske obitelji koje bi uzeli skrb za više djece, onda je krajnje rješenje dom. Odnosno dom, taj centar za pružanje usluga uz privremeni smještaj, gdje se i dalje centri za socijalnu skrb će gledati da u obitelji kako se stvari razvijaju, da li došlo do poboljšanja, nije došlo. Ukoliko nije došlo, iće se znači na oduzimanje roditeljske skrbi pri sudu nadležnome, koji zavisi iz kojeg je grada dijete, i onda sud odlučuje da li će ti roditelji biti, da li oni mogu biti više se skrbiti o djeci ili ne mogu. I zato se u stvari najviše se smatra da se smanji taj boravak djece u instituciji. Znači da to više ne bude, zato se smanjio broj djece, ne samo u nas u Dubrovniku, nego to je na nivou cijele države. Ide se to jest jednim dijelom i zbog ulaska u Evropsku uniju, jer u Evropi ne postoji ili su domovi obiteljskog tipa, manji domovi. Tako da se ide na to da ide minimalan broj toga privremenog smještaja, a što više razvoja izvan institucionalnih oblika skrbi za djecu i obitelj. Eto, to je taj cilj neki, jer se pokazuje da nije dobro da dijete boravi 10, 15, 18 godina u domu, nego da ipak što kraće, da se što brže nekako svi, cijeli sustav probudi. Nije to samo, nismo mi ti, mi pratimo kontakt između roditelja i djece, mi pišemo nadležnom centru za socijalnu skrb kakvi su ti kontakti, da li su kvalitetni, koliko su česti, tako.
zato se mi ono trudimo da svi maksimalno, i stručni i nestručni rodnici ovog doma, da što daju maksimum od sebe, da dijete kad izađe, znači kad ima 18, odnosno 21 godinu, da ipak izađe na pravi put, da se zaposli, da nekako ima budućnost. Jer oni već i s vremenom i sama djeca, tada mlade osobe, osjećaju potrebu da više žele biti sami. Imamo, zahvaljujući tome, ovo životno osiguranje djece. Uz to je pod dvije godine, po skoro 2000 kuna imaju mjesečno. To je ipak nekakva potpora da uz posao mogu platiti sebi ili stan, sobu, kako ko. Neko stvarno uspije, neko jednostavno postoji nekad i neka djeca što jednostavno ne može ići, recimo, da su teško odgojiva. Doduše, to je u nas manje. Stvarno imamo mali postotak djece kad se upuće u odgojne doma, uputimo. To je stvarno onaj krajnji i to nerado svi zajedno donosimo takvu odluku. Ali to je neka stvarno, nažalost, krajnje rješenje. Zato mislim da je ipak za djecu bolje da se djeca, ukoliko primijete škole, vrtići, pedijatri, to ukoliko primijete da sa djecom nešto nije u redu, da nešto, bilo bi bolje da se to prijavi Centru za socijalnu skrb našemu u Dubrovniku ili u drugom gradu, zavisi gdje, tako da centar vidi da li će pružiti nadzor nad obitelji ili će izdvojiti tako na dnevni, poludnevni, kao podršku. I mislim da se toga ne treba sramiti. Mi smo počeli s time prošlu godinu i stvarno smo imali uspješno. Taj mladić je stvarno napredovao i u školi i sve i bili su zadovoljeni i on i obitelj. Dakle, to je u početku bilo teško njima prihvatiti da dijete bude tu pola dana, odnosno iza škole do večera, iza večere, ali mislim da to na kraju kad se uhoda, jer ne treba gledati naš dom kao nekakvo tamo sirotište koje skrbi o nekakvoj jadnoj dječici. Mislim da trebamo svi biti iskreni i vidjeti i gledati dijete, da je dijete u središtu pažnje i pomoć djetetu. A ne je li to sramota ili nije sramota, nego treba se, znači, osvijestiti i cijela naša lokalna zajednica. Zahvaljujući stvarno grodu, našim građanima i svima nama, stvarno imaju djeca dobar standard u domu i zahvaljujući stvarno prvenstveno građanima groda Dubrovnika koji svakodnevno uplaćuju donacije za našu djecu. Reći prvenstveno da se najsretnija kad naša djeca završe školu. Mi imamo i za završenim fakultetima. Tako da bila se najsretnija kad me u 10. mjesecu pozvao moj bivši štićenik na vjenčanje. Isto tako imamo jednu curu koja je, to je sestra njegova koja je završila visoku medicinsku školu i sad živi, imao dvoje djece na Havajima. Imamo djece, dakle, većinom, Bogu hvala, je djece uspješno. A, nažalost, ponekad postoji da djeca, što sam rekla, prije idu u odgojne domove, što mi je najžalostnije svima nama. Isto tako neka postoji djece koje su nezadovoljne. Ali to je prvenstveno s time što, nažalost, nisu uspjeli pronaći u svojoj glavi staviti svoje biološke roditelje na svoje mjesto i oni svoju ljutnju na svoje biološke roditelje usmjeruju na nos. A isto tako sam jako sretna kad djeca pronađu obitelj, znači djeca koja su posvojena. Evo sad imamo u postupku troje djece koja su posvojena u jednu obitelj i to je sad ono pri kraju i to je, nadam se da će to biti uspješno, da će djeca pronaći sreću u toj obitelji.